Veselo i sa puno uzbuđenja dočekana su prva školska zvona u novoj nastavnoj godini, a najveće uzbuđenje vladalo je među onima koji prvi put sjedaju u školske klupe prvačićima. Svakako da je poseban dan ne samo za naše buduće prvačiće, nego i za nas profesionalce, nastavnike, za njihove roditelje, nane, dede, djedove, bake. Znači jedan veliki dan u životu sviju nas. Ove godine mi smo upisali 4 odjeljenja, znači 82 učenika i ne samo u prvi raz, znači mi smo iz drugih škola prešlo preko jedan razred otprilike. Tako da smo jedna škola koja ima trend, znači povećanja broja učenika. Vi ste svjesni da u ostalim školama ima drugih poteškoća. U nas su veseli, da tako kažem, trenuci kad imamo djecu, kad dolaze roditelji. Ono što mi nudimo, znači usluge, je na visokom nivou i iz cijelog kantona su naši roditelji, odnosno naši klijenti. Priredbu za đake prvake priredile su starije školske kolege kako bi im prvi dan bio što bezbolniji. Nakon priredbe, učiteljica Sanela povela je svoje učenike u učionicu kako bi ih upoznala s onim što ih čeka među školskim zidovima. Da kažemo da ima recept, recepta nema. Ovo je jedan veliki dan kako za naše učenike, tako za roditelje, a naravno i za nas. Prije svega želim da kažem da nam je drago što smo ovako u velikom broju upisali prvi razred. Naravno da je lakše za učenike koji su pohađali, odnosno koji su išli u vrtić, jer taj period socijalizacije je već protekao kod njih, ali naravno i u djeca koja nisu pohađala, odnosno koja nisu išla u vrtić, uz saradnju sa roditeljima jako lako će se prilagoditi novoj sredini. Da, kako oni to doživljavaju? Pa vjerovatno da su uzbuđeni i uplašeni, ali mislim da će sve to proteći najboljim redom. Prvačiće su jedva dočekali. Čitanje i pisanje prvog dana nema, samo međusobno upoznavanje. Znam slova, znam brojeve, znam sve. Ne znam još puno matematike, ali znam malo. Znam, ne znam slova i ne znam čitat, ali znam pisat i slova. Upoznala sam druga i drugaricu. I dok su djeca bila bezbrižna, među roditeljima je vladala nervoza. Ona se radovala jako, i mi uz nju naravno, bilo malo nervoze, ali sve je super prošlo. Uzbuđenje, uzbuđena sam, ne znam što da kažem. Ovo vrijeme prije početka malo je bila uzbuđena, jutro isto tako, rano se spremila i eto, da ne zakasnijem. Ovo je za mene drugi put da idem u prvi razred, imam staru djevojčicu, taj osjećaj malo napetosti, osjetila sam prije 2 godine, sada je puno lakše kada je drugo dijete polazi u prvi razred, ne znam. Svima želim puno sreće i nadam se da ćemo zajedno to uspješno okončiti školovanje. Od danas škola im je drugi dom i odavde će ponijeti najljepše uspomene, steći znanje i ko zna, možda ćete baš njihova imena čitati na pločicama u domovima zdravlja i u novinama kad budu donosili nagrade sa svjetskih takmičenja, gasiti požare, biti profesori na fakultetu ili pjevači. Prvačići sretno.